Hvala Isus i Marija, poštovani gledatelji, dobrodošli u Izdvojenu. Međugorje je mjesto u kojem je ukrajinski narod bio jedan od brojnijih hodočasnika. I ovih dana ulicama Međugorja hodaju Ukrajinci, no ovaj su put došli kako bi u ovom hercegovačkom mjestu pronašli zaklon od ratnog stradavanja. Izbjeglice u Međugorju su primljene i o njima se skrbi mjesno stanovništvo i Crveni križ. O ovome govorimo u večerašnjem Izdvojenom. Ostanite s nama u sljedećim minutama. Nekad među najbrojnijim hodočasnicima u Međugorju, Ukrajinci koji bježe pred ratnim razaranjima, zaklon su sada pronašli upravo u Međugorju. Ovamo ih dolazi na stotine i tu nalaze privremen smještaj. Dobri mještani otvaraju im svoja vrata i zajedno s Crvenim križem brinu da se ukrajinske žene i djeca u teškim vremenima, kada su svoje bližnje morali ostaviti u ratom zahvaćenoj Ukrajini, imaju krov nad glavom dostojan čovjeka. Međugorje i Hercegovina opet su pokazali veliko srce i otvorenost za brata čovjeka. O izbjeglicama u Međugorju mediji nisu šutjeli, televizije su izvijestile, portali su pisali. No o Međugorju, izbjeglicama u njemu i ljubaznim domaćinima glasno šute oni koji ovo mjesto Djevice Marije sami sebi uporno žele predstaviti kao mjesto zarade na račun hodočasnika. Ipak, vidimo da Međugorje nije samo mjesto duhovne okrijepe. Ono postaje dom za sve one kojima je ugrožen život. Ovih dana mediji izvještavaju o velikom broju ljudi koji bježe pred ratom. Zaklon pronalaze diljem Europe, sve od Međugorja pa do kilometrima udaljenih zemalja. U međugorskom susjedstvu, na sat i pol vremena vožnje, nalazi se Split, u kojih ovih dana također pristižu izbjeglice. I o njima se brine Crveni križ, onaj splitski. Brinu se i brojni građani, koji, da bi tim ljudima pomogli, ponekad izdvajaju i onaj udovići novčić. Zanimljivo je kako su nam ljudi u potrebi na vrata pokucali upravo u korizmenom vremenu. To je vrijeme kada i jesmo pozvani na djela milosrđa. No prije svega, iskoristimo ovu priliku da pomognemo bratu čovjeku, a time iskažemo svoju humanost, ali i vjeru. Moj večerašnji gost, Bojan Rosić, tajnik Crvenog križa Hercegovačko-neretvanske županije. Dobrodošli u Izdvojeno. Hvala vam na pozivu i pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, prije nego što krenemo, samo da kažem kako će s nama biti večeras i gospodin Davor Ljubić i Tomislav Bijuk iz Crvenog križa u Splitu. Njih ćemo kasnije telefonski uključiti. Bojane, evo, ovih dana vidimo što se u svijetu događa, odnosno što se događa u Ukrajini. Crveni križ pomaže mjesno stanovništvo. Evo, u Međugorju vidjeli smo i čut ćemo nešto naravno o tome večeras. No, evo, kako je sad stanje? Pa stanje sada pod kontrolom, iako imamo nekih najava da bi moglo biti jako brzo, onaj, velika neka grupa bi mogla doći, tako da se mi lagano pripremamo i za te scenarije neke, gdje da izmjestimo, gdje da opskrbimo ljude i ništa, jednostavno pripremamo se za najgore i to je to. Da. Govorimo li sada, dakle, općenito o prihvatu izbjeglica samo na području Međugorja ili o prihvatu izbjeglica na području cijele Hercegovine? Kakvo je stanje? Pa ima ljudi, ono, pojedinačno se javljaju iz Mostara, čak i Sarajeva, Prijedora, ali većina njih želi doći u Međugorje zato što su tu njihovi materni ljudi i oni se tu dobro osjećaju, jer Međugorje inače zadnje dvije godine ima puno hodočasnika iz Ukrajini, uspostavili su neke kontakte i najlakše im je tu doći, a i realno gledano blizu im je granica Europske unije, tako da onaj, ljudi gledaju gdje im je najbolje. Da, ali evo, malo prije kada smo pričali prije emisije, moram to reći, rekli ste mi da čak ponekad ljudi ne znaju ni gdje dolaze, jednostavno bježe, jednostavno idu. Što ste rekli, možda bi bolje imali u Hrvatskoj bolje uvjete nego tu u Bosni i Hercegovini. Tako je, dođu njihove kolege, jave im tipa da je dobro u onaj, u Međugorju da su dobro primljeni, da je mjesto malo, da je mjesto mirno, da su ljudi su sretljivi i logično ljudi tu dođu, vide kako je i većinom ostanu, šta da vam kažem. Pitat ću vas kasnije kakvi su to ljudi, malo ćemo se više njih dotaknuti, ima tu dosta žena i,
i djece, ima i muškaraca nešto. Danas sam, recimo, dok sam putovao od Splita prema Mostaru, vidio sam neke ukrajinske registarske oznake, vidio sam vjerojatno muževe koji dovoze možda tu svoje žene pa se vraćaju natrag. Svakakvih priča ima, neću sada nagađati. Evo, kada govorimo o izbjeglicama, Crveni križ, to je sad konkretno to što najviše radite, kako to sve skupa izgleda? Pa Crveni križ se bavi s tim da zbrine te ljude što se tiče humanitarnih stvari, dakle humanitarnih njihovih potreba, dakle vezano za hranu, vezano za lijekove, vezano za bilo kakve druge neke stvari koje su njima potrebne, koje oni nemaju. Pošto su to ljudi koji su došli maltene s jednom kesom, jednom torbom u Međugorje i sad se tu trebaju snalaziti, a nemaju realno gledano nikoga pitati, nikome se obrati, većinom se obraćaju nama. Mislim, ljudi upućuju na nas, a to je naš mandat, realno gledano. Da. Kada su prvi ljudi stigli u Međugorje, sad me zanima osobno, kakav je taj susret bio vama osobno, što je to značilo? Što ste doživjeli? Šta je meni značilo ili šta je njima značilo? Što je vama značilo? Meni. Dakle, kako ste vi to doživjeli? Što ste vidjeli u tim? Gledajte, ja kad sam se priključio Crvenom križu, to s većinom nisu bile nekakvi problemi, ali kad se desi ovako nešto, tek tad vidite u stvari zašto ste tu, zašto i šta možete u stvari tim ljudima pomoći sa Crvenim križom. Mi kao Crveni križ sa našim volonterima smo maltene jedini tu gore koji možemo te ljude malo vratiti u realan život, jer oni su i prepadnuti, oni su i zabrinuti, oni su, šta vam kažem, ostali su bez svega. Da. Imate li, evo, gdje s tim ljudima, ljudi otvaraju svoje domove kako bi oni ušli? Da, ljudi zovu njih, ali shvatate, ti ljudi kad ih zovnu, oni ne razmišljaju da bi to mogli, mislim, razmišljaju oni o tome, ali misle stalno da će se država neko uključiti ovo, ali država je u tom spora, mi moramo uskočiti dokle država pravo ne uđe tu, da ljudima lakšamo i život i postojanje u stvari kako u Međugorju. Imate li neke kontakte, evo, sa lokalnom vlasti, sa županijskom vlasti, s državom? Mi surađujemo s njima, govorimo im svoje probleme, ali realno gledano, mi sad za sada sami rješavamo svoje probleme. Čekamo da pravo oni krenu sa rješavanjem. Mogu vam navesti evo jedan primjer. Pričali smo malo prije, majka sinoć mene, na primjer, zove, govori, majka Ukrajinka, ima dvoje djece, temperatura 40, nema auta, nema ničega, ja iz Mostara moram, se pobrinim za nju. Zovem hitna, u stvari ima jednoga liječnika koji ne smije u stvari izaći iz doma zdravlja, pošto se može nešto desiti. Šta mi preostaje? Zovem volontera, pitan ga da on ode da izađe, on izađe na teren, pomogne toj majci i vidi u stvari da nije nikakav velik problem i riješi. To su stvari u stvari koje smo riješili, bili su lako, nije bio neki problem, a šta ako bude neki problem? Baš sam to tijekom, što ćemo onda napraviti? Šta ako ja odlučim da ne pošaljem volontera? Ko će biti kriv? To su neka pitanja na koja nas muče i gdje mi očekujemo da će država uskočiti tu. Sad, s čim? S kadroviranjem doma zdravlja, s kadroviranjem nas, sa potporom nama, bilo kakvom u stvari, očekuju nas problemi kakve imaju neke zajednice koje nemaju. Mi trebamo gore u stvari napraviti sad mali grad da bi ti ljudi, znači, od sela napraviti grade, što da vam kažem. Evo, opet ću se spomenuti, dakle, županijske vlasti, zar niste barem, evo, primarna zdravstvena skrb, da se to ima, pa može da se ljude integrira u školski sustav, djecu, pa barem nešto malo što se može napraviti. Pa mi s ovim što se oni evidentiraju kod nas smo postigli sa vlasti da im to, taj karton znači nešto kad dođu u dom zdravlja, znači oni ne trebaju ništa platiti, oni će biti pregledani, oni će biti zbrinuti. Tu je vlast, evo, se s toga tiče uskočila. Ali ja vam govorim sad iz tog primjera da su to za sada mali koraci, trebamo napraviti puno veće korake da smo sigurni za svako dijete, za svaku majku, da joj neće se nešto desiti zato što smo mi sporo reagirali, sporo pružili svoju pomoć. Da, a tu ste da napravite zapravo najbolje, želite napraviti tako, najbolje. Tako. Sad ćemo jedno ljepše pitanje. Vi ću ovako slobodno upitati, jesu li ljudi zbrinuti lijepo? Pa, najbolje bi bilo da pitate njih. Ja što sam pitao u prevoditeljicu šta oni njoj govore i što sam ja pričao s njima,
Još se niko nije našao da je nešto rekao loše što se tiče Međugorja, Crvenog križa. A evo sad bi iskoristio u stvari ovu i priliku da se zahvalim evo i drugim organizacijama koje su nam uskočile. Ispred svega tu je IOM i susjedna naša županija, Zapadno-Hercegovačka, na čelu sa tajnikom Josipom Zelenikom. U kakvom su stanju ti ljudi koji dođu u Međugorje? Prestrašeni, prepadnuti, u stvari oni su vam stalno i na telefonima, jer su njihovi najbliži gore ostali. Dakle, oni svaki čas mogu očekivati da će neko javiti da je neko poginuo. Šta da vam kažem, to vam je realnost. Dakle, mi moramo biti spremni gore njima pružiti psihološku, psihosociološku pomoć. Dakle, svaki bit pomoć, jer po brojkama nekim neminovno je da će neko nekoga zovnutriš da je neko nekome poginuo, najbliži. I što onda napraviti? Što ako budete u situaciji da morate nekoga pa i hitno vratiti, možete li uopće to? Mi psihološku pomoć gledamo da im obezbijedimo, ali kažem vam, morat ćemo svi zajedno poraditi na tim nekim stvarima. Evo ja ću vam reći, na primjer, problem volontera. Mi smo volonteri sad mjesec dana, ali mjesec dana volontiranja će prerast u ko zna koliko mjeseci. Dakle, ti naši volonteri će morat se kad tad poče baviti svojim poslom tu. Znači, tu, ako država ne uskoči, tu lako moguće da će doći do nekog rasula. Zato ja u ovom prilikom upozoravam da je vrijeme da se i tim ljudima što gore pomažu, nekako ih se motivira, ne znam na koji način, ili ugovorima nekim, uglavnom, da oni mogu biti sigurni da ako, mislim, situacija nalaže da se tim ljudima nešto osigura u budućnosti. Jer logično je da će ti ljudi, to jest Ukrajinci, tu vjerovatno dugo ostati, jer vidite kako je stanje u Ukrajini. Još bi malo o njihovim iskustvima. Jeste li čuli neke priče njihove? Da. Što su sve morali preživjeti da bi uopće došli? Jednu baku koja je došla sa svojim sinom ovdje, ona je iz Kijeva. Baka sa sinom, da. Je došla i rekla da je bomba pogodila stan. To u trenutku kada je izlazila iz zgrade, da je ušla u auto i krenula tim konvojem kao koji bi trebao biti nenapadno to ono. A nama pokazuje rupu na auto, dakle neko je pucao na te civile. A njezinom sinu su granatirali kuću, dakle, evo, na primjer, oni su ovdje došli, jedina imovina što imaju auto. Sad, gdje će, šta će, kako će, to sam Bog zna. Evo sad, nadam se da će ove vaše riječi motivirati ljude, odnosno državu koju smo spominjali, pa barem evo da se pobrinu, da se pobrinu o njima, ali da se pobrinu i o volonterima koje ste vi spomenuli, koji su jako važni u ovoj priči. Imamo li dovoljno volontera, ljudi koji žele raditi? Imamo volontera, realno gledano sada, što se kaže, i na pretek, ali nama je bitno da postavimo neki kontinuitet. Mi znamo da su sad svi zainteresirani oko toga, nam je bitno ti ljudi, ako ostanu duže tu, da ne bude da su nekom je dosadili, neko krene glavu okretati. Sada je sva javnost uperena kad tu, sad mi vladamo s tim, nego nama kao Crvenom križu, zamolio bih i vas da se budete zainteresirani do kraja, dokle ovaj problem ne bude riješen, pa onda da svi sretni izađemo iz ovoga, što da kažem. Kasnije ćemo malo o nekim, nazovimo ih planovima za dalje, odnosno onom očekivanjima što bismo sada svi trebali napraviti, pogotovo kad gledamo nas, vjernike, laike, vrijeme, korizme, pa bit ću slobodan reći kao da je nekako... Iskušenje, Ne iskušenje, nego kao da je nekako baš... U dobrom trenutku ovo došlo, ako shvaćate što želim reći, da se pokažemo prije svega ljudima, kao što ste rekli. Nisam vas pitao koliko je uopće ljudi sada u Međugorju? Potpuno evidentirano, dakle potpuno, dakle da je neko upisao i svoj dokument i ime, prezime i sve, 150. Dakle, ali mi po nekim događajima, po radionicama za djecu smo, na primjer, primijetili neka lica, to je oko prilike 50 ljudi koji još ne žele iz ne znam kojih razloga da se upišu, možda nema još povjerenja u Crveni križ ili općenito nekoga od nas, nisu još otvorili, nisu evidentirani. 150 je osoba, 33 su stvari obitelji, što smo mi oko prilike povezali i oni su sad smješteni u nekih 15 objekata. Očekujete li još? Pa ne da očekujemo, nego već znamo, imamo glasine da tu ima jedan autobus koji je u stvari u nekom kao vidu prolaza kroz Međugorje. Oni govore da će brzo ići za 3-4 dana, da su tu samo došli na hodočašće, ali lako je moguće očekivati da će im biti tu okej, da će možda i ostati. Dakle, mi trebamo biti spremni na to. A imamo i nekih najava, tipa da do kraja tjedna očekuje se još nekih 50 ljudi. Šta će biti od toga, koliko su to, to su realno gledano samo glasine, ali bile su glasine i prvi put, pa su ljudi ostali.
Da. Dobro, sad ćemo se ovdje kratko zaustaviti. S nama je na telefonskoj vezi gospodin Davor Ljubić, predsjednik Udruge turizma, hotelijerstva i iznajmljivača soba Međugorje. Gospodine Ljubić, hvala Isus i Marija, dobrodošli u Izdvojeno. Marija, hvala za vama i vašim gledateljima i u studiju. Prije svega da vam se zahvalim bilo kad da govorimo o Međugorju, o ljudima koji su tu, koji dolaze. Vi se rado odazivate za gostovanje u Izdvojenom, dakle puno vam hvala na tome. Evo sad nam recite što se tiče izbjeglica, dakle sad ne govorimo o hodočasnicima, već o izbjeglicama. Recite nam kako je sve to u Međugorju krenulo. Prije svega vama hvala na pozivu. Drago mi je da Laudato prati općenito kompletnu situaciju, ne samo u hodočašnjskom dijelu, već evo sada, nažalost, i u ovom izbjegličkom. I s te strane se zaista nadam da ćemo vrlo skoro ponovno pričati o Međugorju kao hodočašnjskoj oazi, a manje o izbjegličkom mjestu. Znači, situacija je trenutno pod apsolutnom kontrolom, barem što se nas iznajmljivača soba i hotelijera u Međugorju tiče. Znači, prema nekim procjenama u Međugorju se trenutno nalazi oko 200-250 ljudi iz Ukrajine, službeno registranih, koliko sam razumio ovih dana, je negdje oko 150, tako plus minus nekoliko. Razlog zbog čega se ljudi ne registriraju je u tome što i sami ne znaju što dalje. Znači, on dođe u Međugorju na dan, dva, tri, pet, na jedan predah i onda je vjerojatno neka bojazan od toga da u slučaju da se prijave da će eventualno neko praviti probleme na granici. Mi pokušavamo apelirati na kuće vlasnike koji su ih primili da sam prijave ljude, da se registriraju pri Crvenom križu, Uredu za strance. Ali na to ne možemo utjecati, niti sam ja policajac da idem po Međugorju i da ljudima govori šta raditi. Nek svak radi onako kako u principu treba najprije po svojoj savjesti i danas nešto biti sve u redu. U svakom slučaju osoba koja se prijavi ima ako ništa drugo neku osiguranu zaštitu. Pretpostavljam da je vaš gost studiju već govorio o tome da svi oni koji se prijave u Bosni i Hercegovini na prvo mjesto ovdje u Međugorju našoj županiji imaju pravo na zdravstvenu zaštitu. Znači, to je trenutno jedino što im možemo pružiti. Uz ovo što smo već do sad uradili, a to što smo do sad uradili je prihvat i smještaj u vidu apsolutnog prihvata kao gosta. Znači, mi nismo primili u principu kao izbjeglice, već kao naše prijatelje, kao goste, mi smo njihovi domaćini i tako se i ponašamo prema njima. A s druge strane, županija je učinila ono što je mogla što se tiče zdravlja. One osobe koje zatraže pomoć dobit će u domu zdravlja u Čitku, eventualno u bolnici Mostaru. Ono što je najbitnija stvar na momenti još jednom i po ko zna koji put, da je među ljudima koji se nalaze u Međugorju trenutno najveći broj djece u dobi od 1 do 15 godina i da je svakodnevno moguća i pojava bolesti, temperatura i visokih i nižih. Ono što konkretno možemo raditi su reći ljudima da se ponašaju kao i kući. Znači, ako je dijete bolesno sa temperaturom 38-38,5, dati im ono što se može dati da snižavanje temperature, a tek posle da 2-3, ako bude trebalo voditi u bolnicu, evo, odnosno u domu zdravlja. Znači, s te strane učinjeno je sve što je u našoj moći, ono što nije u našoj moći i ne možemo raditi. Znači, možemo samo moliti da se ovo što prije zaustavi i da se ljudi počnu vraćati kućama, normalno, svjesni smo svi da možda se ovi ljudi ne mogu ni vratiti kućama, možda ih već odavno nema. Da. Ali što očekujete dalje? Dakle, bitno je da odgovorni ljudi, da institucije preuzmu, dakle, odgovornost, da preuzmu brigu o ljudima koji dolaze, ne da prebacuju odgovornost na nekog drugog, da tako kažem. U principu, što očekujemo dalje? Znači, mi smo u samo začetku, znači, začetnici ove priče oko ukrajinskih izbjeglica u Međugorju su se vodili jednom misijskom niti, znači, jednom misijskom vodiljom u smislu da su ti ljudi tokom zadnjih 20 i nešto godina bili među najbrojnijim hodočasnicima u Međugorju i ako ništa drugo, poslije 20 godina stekli smo takva prijateljstva, poznanstva s tim ljudima da pokušamo bar one koje znamo osobno izvući iz tog pakla i dovesti nam na jedan miran kutak. Time smo se i vodili i to smo i radili. Znači, Međugorje oni jednako ne doživljavaju kao mjesto gdje će oni ostati, Bosna i Hercegovina definitivno ne mogu doživljavati kao državu koju će ostati i boraviti. Njima je to jedno prelazno rješenje i oni sa ovih 30 dana čak i previše za većinu njih da razmišljaju da ostanu tu.
Svjesni su da moraju ići dalje u smislu ili povrata kućama ili negdje u Europu gdje će im se pružiti puno veće mogućnost pogotovo za njihovu djecu, znači integraciju njihove djece u školski sustav, u vrtićki sustav. Obzirom da su već imamo ovdje žene u pitanju, njihova integracija u radno sposobne žene koje će sutra početi raditi u Europskoj uniji, da li će to biti u Hrvatskoj, da li će to biti negdje u drugoj zemlji, Sloveniji, ne znam, Španjolskoj, Italiji, nebitno. U svakom slučaju, ove žene na prvo mjesto očekuju da se vrate svojim muževima koji su ostali u Ukrajini, da budem iskren, ne isključivo u ratištu, jer većina njih dolazi iz područja koje je trenutno na udaru, ali ne direktno, znači ne dolaze iz Kijeva, ne dolaze iz Mariupolja, ne dolaze iz Harkiva, iz tih dijelova Ukrajine, već dolaze iz dijelova Ukrajine koje su trenutno pod prisvatom takozvanom, recimo da svaki dan mogu očekivati napad i normalno da su muževi se pobrinu za svoje najbliže i najranjivije. Nažalost, žene koje se ovdje nalaze u Međugorju su osim muževa ostale i starije sinove, znači nemojte zaboraviti da Ukrajina vlada jedan trenutno propis po koji svaki radno sposobni muškarac mora ostati da brani svoju kuću, svoj dom. A od naših vlasti očekujemo da se eventualno pobrinu za taj status, da posle 30 dana ljude ne prebacujemo preko granice u Hrvatsku na način da ih sekutarišamo, da ih se riješimo na način doviđenja, vidimo se i to je to. Znači, ne može niko očekivati da su ovi ljudi koji su došli u Bosnu i Hercegovinu i Međugorje turisti. Znači, ako neko misli da su on tu iz turističkog razloga, ne da im Bog da oni budu takvi turisti. Znači, mi očekujemo od vlasti Bosne i Hercegovine da ovaj put puno brže djeluju nego što su inače do sada u nekim drugim stvarima radili i da ovo izuzeće viznog režima što prije donesu kako bi ti ljudi mogli barem računati da imaju tu toliko utak u Međugorju. Da li objektima kojima se sada nalaze ili nekim drugim objektima, to je već drugi par rukava. U svakom slučaju, svi oni koji se trenutno u Međugorju nalaze su zbrinuti. Osobno znam da im je jako dobro, da su zahvalni i u župnom uredu na duhovnoj pomoći, jer nemojte zaboraviti da je to jako bitna stvar u ovoj situaciji, da ljudi imaju svakodnevnu misu, da su zajedno, da se barem jednom u toku dana okupe, da razmijene iskustva, da između sebe popričaju kako je njihov kraj, jer nemojte zaboraviti da ne dolaze iz istog kraja. I evo, to su prilike neke stvari koje su trenutno sada u Međugorju što se tiče Ukrajinaca. Gospodine Ljubić, evo, još kratko što nam je bitno za reći. Dakle, kako će ova situacija koja se događa u Ukrajini utjecati općenito na stanje u Međugorju? Ako mislite na ovaj hodočašnički turizam u Međugorju, svi oni koji su do sada radili, ako ste na to mislili. Da, jer Ukrajinci su bili, kako smo rekli, među brojnim hodočasnicima. Znači, upravo to sam htio reći. Znači, ako je to bilo pitanje, ovi hodočasnici iz Ukrajine su bili daleko najbrojniji. Nemojte zaboraviti da samo prije 3 mjeseca za Božić 2021. godine bilo preko 3.500 Ukrajinaca u Međugorju na duhovnoj obnovi. Znači, oni su Međugorje na neki način smatrali svojim svetištem, svojim hodočašnjim mjestom i tu su pronalazili jednu utjehu i mire, tu su se molili za mir, za svoju domovinu i za sve u svijetu. I zasigurno će utjecati za one koji su primali hodočašnjike iz Ukrajine na njihovu turističku sezonu, odnosno hodočašnjsku sezonu. Znači, oni koji su radili s Ukrajincima će ovoj godini, 2022. godine, ostati kratkih rukava i vrlo vjerovatno da neće moći nadoknati te hodočašnjike, te brojne hodočašnjike nekim drugim. Možda eventualno nekim manjim skupinama iz drugih istočnoevropskih zemalja, ali nemojte zaboraviti da je Ukrajina ipak niskoplatežna zemlja koja nije mogla puno platiti to svoje hodočašće u Međugorju i kao tako se nalazi se, kako znaju, u Međugorju. Ali istovremeno će, što se Međugorja tiče, ono što je bitno isto naglasiti, da su u porastu bookings iz zapadnoevropskih zemalja, na prvom mjestu iz Italije, Italijani nam se vraćaju, što nam je jedna velika, velika stvar. Ovih dana Međugorje se puni ponovo hodočasnicima, ali istovremeno se puni i ovim prolaznim turistima, znači klasičnim turistima koje dolaze u Međugorje kao jednu destinaciju na svojoj balkanskoj turi, koja uključuje i Albaniju, i Crnu Goru, i Makedoniju, i
Srbiju i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, gdje su Mostar, Sarajevo i Međugorje neke destinacije, tako da barem na taj jedan dan koliko ostaje u Međugorju, oni se znači svaki dan mijenjaju. To uvelike pomaže međugorskim kontrijerima. Tako da, evo, nažalost, situacija s Ukrajinom se definitivno ove godine neće popraviti i vrlo vjerovatno će to biti za većinu ljudi Međugorju jedna, za većinu ljudi koji s njima radili izgubljena sezona. Nakon dvije pandemijske, sada i ratna, i ko zna kakva nas nova počas čeka. I evo, zaista očekujemo željno taj 25. ožujak kada će Papa konačno proglasiti, odnosno posvetiti Ukrajinu i Rusiju u bezvišnom srcu Marinu, i zaista se nadamo da će ono što, kako i naglašeno, ono što sam počela u Fatimi biti završeno u Međugorju, ta gospina neka poruka biti naša vodlja u našem životu, da Međugorje u stvari nije nikakav kraj, već početak jednog novog načina života i novog načina razmišljanja. Znači, mi u Međugorju moramo se vratiti iskonu. Ono što smo sada radili sa Ukrajincima mora biti pokazati svima onima da je Međugorje iza svih nas, da ćemo mi svi na ovoj zemlji proći, a da će ovo ostati. Znači, Ukrajinci u Međugorju su definitivno dio jedne velike gospine priče. Da. U redu, gospodine Ljubić, evo, pridružujemo s ovim željama. Nadamo se da će se situacija smiriti, da će Ukrajinci opet biti hodočasnici u Međugorju u velikom broju. Hvala vam puno na gostovanju izdvojenja. Jasno, i mi se tome nadamo. Hvala vama i pozdrav svi još i gledateljima. Da. Evo, spomenuo je djecu. To me sada zanima, kakve su još profili te djece, s kakvom ste se djecom vi susreli? Pa većinom su vam to djeca uzrasta od nekih 2-3 godine do 15. Djeca su, ko i svaka druga djeca, dajte im igračaka, slatkiša, oni su sretni, tako da mi pokušavamo sad njih nekako ubaci neke radionice da prate neki vid nastave, neki vid da nisu samo tako tu pušteni, i očekujemo stvari da će tu država uskočiti sa nekim profesorima, s nekom integracijom te djece ili u škole ili nešto. Za sada mi smo što se njih tiče organizam radionica, ali to nije dovoljno. Prava integracija je u stvari škola, ali onaj, to mi kod Crveni križ ne možemo sami, tako da. Ostao sam dužan pitati vas općenito, dakle, kakav je zakon što se tiče ulaska izbjeglica u Bosnu i Hercegovini? Znate, na početku je bila priča da oni imaju pravo po ovom statusu, kako, s obzirom da ne traže onaj azil, mogu biti tu 30 dana pa izaći ili opet ući. Ali zadnje su neke informacije da oni sada mogu, ako im se ukine ta viza, biti 120 dana. Sad, šta će se dalje dešavati s njima? Država kod država njima ponudila, ako traže azil, dva smještaja. To je Salakovac ili Ilijaš, ali kad ti ljudi ukucaju na Google šta je Salakovac ili Ilijaš, pa vide da je to baraka neka negdje u planini, mimo svega, oni nama kažu, mi ili ovdje ostajemo ili idemo u Hrvatsku ako moramo takve centre. Nama bi najlakše bilo tako negdje njih smjestiti u jedan centar gdje nam je logistički lakše, ali realno se sasvim drugačija, tim ljudima trebaju koji svakoj majici i djetetu neka kuhinja, neka soba, neki mir za to da... Zar ne možemo ovdje nešto, pod navodnike, napraviti? Imamo i poduzetnici, s jedne strane opet i dobra srca običnih ljudi, može li se nešto po tom pitati? Tako, gledajte, ja se moram zahvaliti poduzetnicima, posebno vlasnicima Violete, vlasnicima Namaksa, koji su nam sada u prvu ruku stvarno letili puno sa svojim, onaj, kak se zove, sa svojim proizvodima. Mi smo taj val prvi preživjeli. Sad za nešto, mi imamo neke scenarije, dakle, ako krene sezona u Međugorju, kolega Davor je iz udruge ugostitelja i turističkih djelatnika, baš neki dan nama pričao o tome kako bi valjalo možda ne te ljude negdje blizu Međugorja, baš da nisu ovako u centru, ako dođe neka brojka puno veća smjestiti. Ali onaj, kažem vam, tim ljudima u stvari gore će se svejedno morati nešto ponuditi ako dugoročno oni ostanu, neka pomoć u vidu plaćanja režije, u vidu plaćanja grijanja, u vidu plaćanja... To su neki dugoročni problemi kojima ćemo se mi kad tad morati pozabaviti, jer
realnost je da su ovi ljudi, ovaj prvi udar stvarno dobro podnijeli. E sad, koliko će moći izdržati, to je do svih nas, do cijele zajednice. Koliko će njima pomoći? Ovdje ćemo se isto kratko zadržati. Na telefonskoj vezi imamo Tomislava Bijuka iz Crvenog križa u Splitu. Tomislave, hvala Isus i Marija, dobro došli u Izdvojeno. Hvala se Marija, vama i vašim gostima, gospodinu Bojanu i svim pratiteljima Laudato TV-a putem svih medija. Upoznali ste se sa našim gostom u studiju ovih dana. Pretpostavljam da je vjerojatno u pitanju neka suradnja Crvenog križa u Splitu i Crvenog križa ovdje u Hercegovini, u Čitluku. Recite mi kako vi svoju pomoć iz Splita upućujete ovam? Evo ovako, po pitanju naše suradnje, mislim da je 11.3. organiziran sastanak svih društava Crvenog križa Hrvatske sa službama policije, carine i civilne zaštite oko uspostavljanja koridora za humanitarnu pomoć do krajnjih korisnika. Jer to nije sad zgodno, prolazimo granicu i tako dalje, pa evo da to bude sve službeno i uredno. 13.3. sam osobno se susreo u Međugorju sa vašim gostom, gospodinom Bojanom i sa njegovim kolegom Andrijom, koji su izrazili spremnost i nesebičnu pomoć pri organizaciji spajanja tog koridora Split-Međugorje. Našli smo se nakon toga što sam kao pripadnik Crvenog križa pružio pomoć u prijevozu humanitarne pomoći, ove nekvarljive hrane, higijenskih potrepština, igračaka, koje su sakupili moji dragi prijatelji iz Akademske crkve Filip Neri, i tako s kojima zajedno volontiran u radu sa osobama s posebnim potrebama, a pomoć smo odveli u međugorski hotel Džida, evo čijeg smo predstavnika upravo čuli, čije je gospodin Mišo primio pod svoj krov oko 50 osoba, što žena i djece. Pa evo, kroz neku budućnost mi pokušavamo taj koridor uspostaviti. To će trajati dugoročno. Evo, mi smo imali takav entuzijazam nedavno prilikom potresa u Glini i Petrinji, gdje su svi skočili prvi mjesec dana, a evo godinu i par mjeseci još uvijek Crveni križ na terenu, tako da će Crveni križ vjerojatno biti i tu na terenu. Jer tim ljudima koji su sad došli iz daleka, te žene, ta djeca, treba im pomoć što prije da se integriraju, da krenu u društvo i da se tim ljudima pomogne na sve moguće načine. Da imaju koliko toliko normalan život. Recite nam kakva je situacija u Splitu? Pa evo, u Splitskoj županiji imamo izvrsne timove pod ravnanjem našeg ravnatelja gospodina Joška Mrčića. A on evo je uspostavio tu suradnju sa da ženama i djeci pružamo psihosocijalnu pomoć, organiziramo im interaktivne dane, druženja, malo Marijan, malo okolo, da se ljudi malo integriraju u društvo. I imamo službu traženja, tako da pružamo maksimalnu pomoć oko toga ako se neko od njih razdvojio prilikom zbjega iz Ukrajine. Evo, probajmo na sve moguće načine uspostaviti to u Splitu da traje. Evo, Republika Hrvatska je odmah reagirala i u našim centrima diljem Hrvatske se odmah te radne dozvole njima rade na 3 godine, pa djeca se upisuju u školu, tako da evo, to neće trajati mjesec, dva, tri, nego evo, pomoć ljudima u sve moguće, na sav mogući način. Evo. Ali evo, sada ste spomenuli ipak kako je država uključena u pomoć izbjeglicama. Recite nam kako se građani mogu uključiti u pomoć. Mislim da je na Gripama u sportskoj dvorani organizirano donošenje pomoći. Ovako, grad Split, grad Solin, grad Kaštela, svi imamo u svim društvima, imamo određena mjesta što se nalazi na svim našim internet stranicama gdje se može prikupiti humanitarna pomoć. A evo, mi smo na sve, građani su pozvani kako je... da se oni se sami brzo organiziraju, ali mi ih jednostavno usmjeravamo
što da donose, kakve pakete, što da se donosi od hrane, da, ta brašno ulje, nekvaljiva roba, tjestenina, higijenski artikli za žene, evo ima i za starijih osoba muških, da ne zaboravimo ni njih, njihov brijači pribor, a za djecu naravno to je jedna velika empatija, za njih su bitne i pelene i kreme i šamponi, sav taj dio da se organizira, a i organizirali smo i taj humanitarni telefon gdje je evo već skupljeno zajedno s donacijama oko 1.200.000 kuna, pa evo kako je stiglo u Petrinju ljudima taj novac, tako će stići i na, za pomoć svim ovim ljudima koji su izbjegli od rata, da njima se olakša i onima koji su ih primili u svoje domove, da im se olakša taj, ne znam, troškovi stanovanja, vodu, struju, neko treba platiti, tako, jel te? U redu, gospodine, bio puno vam hvala što ste bili gost večerašnjeg Izdvojenog. Hvala vama i evo, nadam se da ćemo Bojan i naša ekipa odavde jako brzo uspostaviti to i hvala vam na pozivu i nadamo se još u budućoj suradnji. Naravno, puno vam hvala. Bojane, recite mi koliko će još Međugorje, već ste nešto zapravo i rekli o tome, no koliko će se stanje još moći držati ovakvima? Mi ćemo se truditi da njima opskrbimo dokle god oni budu imali potrebe ove. Dakle, mi nemamo neki rok. Dakle, mi dokle imaju potrebu njima pomagati, mi ćemo pomagati. Tako da se oni po tom pitanju ne trebaju brinuti. Ja vama samo sad govorim te neke probleme gdje bi mi puno lakše mogli neke stvari raditi da se još neko uključi. To je to. Dakle, oni se ne trebaju bojati, mi nikad od njih ruke nećemo dignuti. Da. Malo prije sam umjesto Crveni križ rekao Caritas. Rekao sam to zato što je prošli put u studiju bio ravnatelj Caritasa Bosne i Hercegovine. Isto smo pričali o pomoći u Ukrajini, ukrajinskom narodu, prihvatu izbjeglica i ono što mi on također rekao je da je država se nekako drži po strani i to mi je jako žalno. Evo, Bogu hvala, imamo tu ljude koji nesebično pomažu. Evo, i Tomislav i Davor su nam to posvjedočili. Kako, evo, svako od nas se može uključiti pomoć, evo, u Hercegovini? Gledajte, najbolje da ljudi prate objave Crvenog križa Hercegovačko-neretvanske županije, Crvenog križa Čitluk i Crvenog križa Zapadno-Hercegovačke županije. U stvari, mi tu dnevno stavimo, neko nam nešto donese, nama, dakle, taj mjesec idući neće to trebati. Naprimjer, mlijeko. Došli su dvije palete mlijeka, dakle, mi smo sada opskrbljeni s mlijekom. Bubom, nismo opskrbljeni, nego vam govorim, tipa, došlo je, znači, to nam ne treba. Mi to brišemo za spiska, stavljamo šta nam dalje treba. Dakle, zamolio bih ljudi da nećete svoja skladišta tako i misle da, mislim, hvala im, ali, evo, reću vam čisto primjer. Jedna organizacija nam je poslala 13 kutija, to je 100 komada muških cipela. Mi stalno izvješćima govorimo, stalno intervjuima govorimo da su tu malte ne sve žena i djeca. Dakle, na jednu majku dođe oko prilike dvoje djece po statistici. Dakle, i tim ljudima hvala, ali stvar je ta da ako želite pravu pomoć, pratite obavijest Crvenog križa Čitluk, Crvenog križa Zapadno-Hercegovačke, Crvenog križa MOG, dakle, Hercegovačko-neretvanske županije. Mislim da je gospodin Ljubić bio nešto govorio o tome. Jesu li te osobe na neki način već sada integrirane u društvo da pomažu negdje nešto raditi, počistiti, da se bolje osjećaju? Pa tako, mi ćemo morati i po tom pitanju. Dakle, sad za sada su oni još prepadnuti. Sad još se nisu otvorili čim se bave, šta rade. Ona, mi tek pokušavamo te neke kanale otvoriti. I vjerovatno ako oni budu duže ostajali, mi ćemo morati njih uključivati u poslove, u škole, u ne znam šta. Ja vam kažem, taj prvi val smo mi prihvatili, mi smo uspjeli to nekako iskontrolirati, ali sad idemo u nove pobjede, nove izazove, što da vam kažem. Sad idemo malo potaknuti ljude da se uključe u pomoć. Što je vas naučila ova situacija, odnosno kako vas je obogatilo, ako vas je obogatilo? Pa evo sad kad neko čuje, po vašem primjeru će se uključiti u pomoć. Gledajte, nema ništa čovjeka ne ispunjava kao dječji osmijeh, tako da tu djecu gore kad vidite koja su došli bez ičega, znači dadnete im
jednu igračku posvetiti, im se malo zagrlite ih i to dijete, vidite da se opet osjeća normalno. Prije toga se osjećalo uplašeno, prepadnuto, nije se nikome javilo. Dakle, to vam ne mogu pisati dok to ne doživite. Dakle, kad pomognete nekome, ne znam jeste li ikada radili ovako, im stvarno volontirali, uglavnom, to, s tim se zarazite i tu ostanete. Da. Jako mi je drago što ste nam večeras došli u uniformi Crvenoga križa. Što znači biti dio Crvenoga križa? Pitam ovo zbog svih vaših kolega koji su tu. Vi ste samo predstavnik njihov. Da. Ja bih iskoristio stvari ovu priliku da se zahvalim našim volonterima koji, što se ono kaže, ginu na terenu. Biti u Crvenom križu znači, u stvari, što se ono kažemo, biti dobar čovjek. Dakle, to je pomagati svakome u nevolji, svakome. Znači, ne pitajući ni ko je, ni šta je, ni odakle, ni ne znam šta. Sad imamo tu situaciju s Ukrajincima, mi ćemo to dobro riješiti, imat ćemo neke druge krize. Mi smo to da pomažemo ljudima, to nas ispunjava, u stvari, to je svrha Crvenog križa. Bojane, što reći, puno vam hvala prije svega na gostovanju u Izdvojenom. Želim vam puno sreće i uspjeha u radu sa ljudima koji dolaze u Međugorje tražiti pomoć. Želim vam puno naših ljudi koji će vam pomoći. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili uz Izdvojeno. Ostanite još koji trenutak, slijedi pregled dana. Izvanredni napredak tehnologije nije banalna tema, no čini se da simbol potopa sve više uzima maha u našoj podsvijesti. U biblijskom izvještaju, kada je riječ o spašavanju života na zemlji od propadanja i potopa, Bog povjerava taj pothvat vjernosti najstarijem od svih, Noji. Istaknuo je Sveti Otac u svojoj katehezi na općoj audijenciji srijedom u Vatikanu. Isus o posljednjim vremenima kaže: "I kao što bijaše u dane Noine, tako će biti i u dane Sina čovječjega. Jeli su, pili, ženili se i udavali do dana kad Noa uđe u korablju i dođe potop i sve uništi." U poslovnom svijetu i svijetu raznih zanimanja u društvu bezbrižno se živi u korupciji, kao da je dio normalnog ljudskog blagostanja. Kad nešto trebaš obaviti, proces se sporo odvija, a toliko se puta čuje, ako me malo potplatiš, ubrzat ću stvar. To je ružno, kazao je Papa. Životna dobra su istrošena i uživaju se bez brige o duhovnoj kvaliteti života, bez brige za boravište zajedničkog doma, bez brige o mrtljenju i degradaciji od koje mnogi pate. Sveti Otac je upozorio na bezbrižnost koja brine samo o sebi, jer ona otvara put korupciji koja se dalje širi. Meni je dobro, ne trebam misliti na probleme, na ratove, na ljudsku bijedu, na siromaštvo i zlo koje se događa. Meni je dobro, ne zanima me bližnji. Takva bezbrižnost otupljuje našu savjest. Mudrost starijih je tu itekako potrebna, primijetio je Papa, jer ona shvaća obmanu života bez misli, žrtve, nutrine, ljepote, istine, pravde i ljubavi. Noa je bio takav stariji prorok svog vremena. Pouzdao se u Boga, on ne propovjeda, ne prigovara, ne kuka, ne optužuje, ali brine o budućnosti generacije koja je u opasnosti. Gradeći arku, Noa ispunjava Božju zapovjed, donosi novi blagoslov i novo stvaranje, kazao je Papa Franjo. U katehezi se posebno obratio starijima. Budite pažljivi, vi ste odgovorni za razotkrivanje korupcije u kojoj se danas živi. Idimo naprijed, svijet je potreban snažnih mladih koji idu naprijed i mudrih staraca, poručio je Sveti Otac. Na kraju je ponovno uputio apel da se zaustavi rat u Ukrajini. Izmolio je molitvu koju je napisao napuljski nadbiskup Monsignor Domenico Battaglia. Oprosti nam rat, Gospodine, i kad zaustaviš Kainovu ruku, preuzmi brigu i za njega. On je naš brat. O, Gospodine, zaustavi nasilje. Zaustavi nas, Gospodine. Župljani župe Svetog Josipa u zagrebačkom naselju Trešnjevka za proslavu svetkovine zaručnika Blažene Djevice Marije i zaštitnika svoje župe pripremaju se devetnicom. Svake večeri svetoj misi prethodi pobožnost Svetom Josipu, koju predvode aktivni članovi zajednica koje djeluju unutar župe, a nakon misnog slavlja vjernici se mogu zadržati u slušanju Božje riječi, moleći Gospodina da ih učini oruđima mira i njegove slave u ovome svijetu. Svakog dana devetnicu predslavi netko od svećenika iz družbe misionara Krvi Kristove. Ali ovo licemjerje je jedan problem koji može svako od nas upasti.
Bit ću ovdje, zvaću se kršćaninom, doću nedjeljom na misu jer znam da moram, ispovjedat ću se jednom godišnje, iću na pričest, ali ću doći u situaciju gdje trebam dignit ruku za nešto što znam, to je, što je protuvjersko, ali učinit ću to jer mi donosi nekakve poene, nekakve bodove, ili će me svijet častiti zbog toga. I to je licemjerje. I ponavljam, Bog opominje, ne zato da bi toga odbacio ili osudio. Bog nas opominje da se promijenimo. Još uvijek nije kasno. Još uvijek imamo vremena raditi na sebi. Mnoge stvari činimo iz slabosti, mnoge grijehe i htjeli bi promijeniti, ali jednostavno ne ide. I mislim da se svi borimo s tim, ali je problem kad svjesno radimo grijeh koji znamo da ne smijemo. Učinit ću to, svejedno ću se ispovijediti. A učinit ću to, pa svi to rade. E to je ono što mogu reći što se Bogu gadi. Govoreći o kršćanskom licemjerju i nedostatku vjerodostojnosti, pater Stjepan Ivan Horvat je istaknuo čestu zamku u koju upadaju vjernici, koji od Boga nastoje doznati koji je to minimum potrebno zadovoljiti da bi dospjeli u nebo. Umjesto da se zapitaju što još mogu učiniti za Boga, želim činiti više. A Isus uvijek poziva na bezuvjetnu ljubav, onakvu ljubav kakvom je On ljubio svijet. To je ljubav koja je bila spremna otići na križ, koja je oprostila Petru, ljubav koja svaki puta iznova, kada se iskreno pokajemo, oprašta grijehe. To je ljubav koja je bila spremna umrijeti za nas, kazao je pater Stjepan Ivan Horvat. Kada smo Isusovi, onda smo spremni ljubiti pod svaku cijenu, zaključio je pater Stjepan Ivan. I to je ljubav na koju smo i mi pozvani. I ako je nema kod nas, ako je zloupotrebljavamo, onda nismo vjerodostojni, onda smo licemirni. A takve ljubavi nam nedostaje u svijetu više od ičega. Nedostaje nam, mogli bi sad nabrajati, novca, nedostaje nam lijekova, nedostaje nam hrane, ali u stvari, ako pogledamo malo svijet, svega toga ima. Problem je što mi nismo vjerodostojni i problem je što to grabimo za sebe. Jer nevjerovatno je da danas, na primjer, u svijetu postoje ljudi koji umiru od gladi. Ja vjerujem da mi svi, većina sigurno, ima kod kuće hrane da može nahraniti te ljude koji umiru. Ali zašto je to tako? Nevjerovatno je da ljudi u svijetu umiru od izlječivih bolesti za koje postoji lijek. Ali su njima nedostupni zato što nemaju dovoljno novca. A novca imaju, imaju milijarde na računima. Opet sve bi to bilo zato što nismo vjerodostojni, zato što nismo Isusovi, zato što nismo spremni izgubiti nešto od sebe da bi drugi imao, zato što nisam spreman od korizmenog odricanja dati nekom drugom, nego najčešće to opet završava kod mene. I svi se s tim borimo. Ovogodišnja tema devetnice preuzeta je iz 30-dnevne pobožnosti Svetom Josipu, u kojoj se moli milost zagovora Svetog Josipa u svim životnim okolnostima te za sve slabe i potrebne njegove pomoći. Velika proslava svetkovine bit će u subotu u ozračju zahvale Gospodinu za 85 godina postojanja župe Svetog Josipa. Središnje misno slavlje u 11 sati predslavit će veličasni Tomislav Šagud, župnik župe Presvetog Trojstva Prečko. Euharistijskim slavljem koje je predvodio generalni tajnik Hrvatske biskupske konferencije, VD ravnatelja Hrvatske katoličke mreže i docent na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, prečasni doktor Krunoslav Novak u župi Svetog Antuna Padovanskog na Zagrebačkom Svetom Duhu započela je pobožnost 13 utoraka uoči proslave svetkovine zaštitnika župe Svetog Antuna. Govoreći o ovom svecu svega svijeta, prečasni Novak kazao je da je on u svom kratkom ovozemaljskom životu vijeku, gorljivim propovjedanjem i svetim životom, do danas ostao duboko urezan u srca mnogih vjernika koji mu se obraćaju i mole za njegov zagovor. I mi se danas utječemo njegovom zagovoru. Želimo moliti Gospodina da nam po njegovom zagovoru podari milost kako bismo bili sposobni, poput svetog Ante, biti svjedoci Božje ljubavi, te da nas usliši u potrebama
iz kojih mu vapimo za pomoć. Potrebni smo ohrabrenja Božje riječi, koju smo i danas ovdje kao crkva i kao zajednica Isusovih učenika čuli i iz koje želimo pronaći onu misao koja će nam darovati mir u naša srca. U propovjedi je istaknuo i kako Sveti Antun, kada govori o Isusu koji je zaspao u lađi, govori i o uspavanoj vjeri njegovih učenika. Po ovom svecu, onaj čija vjera u Krista spava, osuđen je na propast. On se mora probuditi sve većom pobožnošću, govoreći svoje grijehe u ispovjedi i svoje ruke usmjeriti prema svetim djelima. Prečasni Novak poručio je kako se u današnjem vremenu toliko narušeni mir može očuvati jedino u Isusu Kristu i poživljenju njegovih zapovjedi ljubavi. Jesmo li na Božjoj strani, prepoznaćemo po plodovima, po onome što ostaje iza nas, poručio je. Na kraju je kazao kako evanđelje ne mijenja okolnosti u kojima se nalazimo, već mijenja pogled na svijet, ako Božje riječi dopustimo da nam promijeni srce. Na misi su koncelebrirali župnik fra Roko Bedalov i braća Franjevci sa Svetog Duha. Pobožnost 13 utoraka započela je i u župi Svetog Antuna u Sesvetskim selima, euharistijskim slavljem koje je predvodio profesor dr. Tonči Matulić. U propovjedi je postavio važno pitanje. Jesmo li dosegnuli ovaj san što ga Isus sanja s nama da doista budemo braća i sestre? U ovom posebnom korizmenom vremenu pozvao je da zavapimo Gospodinu. Gospodine, pomozi nam da se obratimo sada. Ma što sad, da žalujemo što nismo već jučer, zaključio je i zamolio Svetog Antuna za zagovor kod Gospodina za sve okupljene vjernike. Svečano trodnevlje u ovoj župi u Sesvetskim selima će od 10. do 12. lipnja predvoditi velečasni Ciril Čus. Svjedoci smo sve većeg broja dolazaka izbjeglica iz ratom pogođene Ukrajine, a o njihovom zbrinjavanju i smještaju u našoj zemlji uvelike brine i Hrvatski Caritas. Dolazak izbjeglica odvija se i na području Varaždinske biskupije, gdje je do sada nekoliko župa ponudilo svoje smještajne kapacitete. Da bi to bilo ostvarivo, potrebno je i zajedničko zalaganje crkvenih i državnih institucija. Jedna od župa koja je ponudila svoje prostore za smještaj izbjeglica je župa Svetog Jurija Maruševec, koja je na raspolaganje stavila župnu kuću u Druškovcu. Razmišljajući evo kako bismo mogli pomoći dakle tom narodu koji stradava u ratnim stradanjima, odlučili smo evo ovaj farof kojega smo do sad koristili na taj način da smo ovdje imali vjeronauk, staviti na raspolaganje dakle izbjeglicima odnosno prognanicima iz Ukrajine. I evo kontaktirali smo sa ocem biskupom, odnosno sam zvao ga i rekao da imamo farof koji bismo mogli dati, što je biskup odmah prihvatio, te rekao da možemo na kraju krajeva staviti ga u uporabu. Nakon toga, dakle, kontaktirao sam i našu općinu koja nam je evo pomogla, znači sa štednjakom na plin i sa veš mašinom da bi mogli opremiti dakle ove farof i mnogi naši župljani odmah su se uključili, kao što je to gospodin Martinčević za servis grijanja, gospodin Cesar za znači servis vodovoda i svega ostalog što još nije bilo dobro, da smo na kraju krajeva uspjeli sve to pripremiti. Tu je onda se javila i gospođa Irina i sa civilnim stožerom iz Varaždinske županije sa gospođom Biserkom Jagačić i koji su rekli da bi trebali smještaj znači za 15 osoba, te smo rekli neka se prvo ovaj farof pogleda ako im odgovara, znači da bismo mogli onda i prognanike smjestiti. Župnik Milovec posebno je pohvalio ažurnost i suradnju s predsjednikom Hrvatskog Caritasa i varaždinskim biskupom Božom Radošem, zahvaljujući kojim je prostor za prihvat izbjeglica župna kuća u Druškovcu vrlo brzo bila stavljena u funkciju te postala mjesto gdje će, prema riječima velečasnog Milovca, prognanici iz Ukrajine imati dostojanstveni prostor za život. Tako je Caritas osigurao i dopremio potrebne krevete. Kupljena je nova posteljina, a Caritasova pučka kuhinja Varaždinske biskupije osigurat će izbjeglicama jedan topli obrok dnevno. Crveni križ i biskupijski Caritas zajedno pobrinuće se i za preostala dva obroka. Evo, to je crkva koja djeluje. Puno puta se govori kako crkva ne djeluje, ali vidimo da crkva djeluje, da crkva hoće pomoći i prije svega, znači ne samo u ovom korizmenom vremenu, nego kroz
cijelu godinu, znači želimo činiti djela milosrđa. A upravo ovo je djelo milosrđa, gladnoga nahraniti, žednoga napojiti, prognanika dakle prihvatiti i uključiti ga znači u život naše župne zajednice. I vidim isto tako i po svojim župljanima, mnogi su na stand-by-u, kako bi se reklo, čekaju, što će biti potrebno, to ćemo još učiniti, to ćemo onda i pripremiti. Da su župljani u stavu pripravnosti i otvorena srca za ljude u nevolji, svjedoči i župljanin Stjepan Martinčević. S obzirom na proživljeni zadnjih 90 dana Vukovara, srpskih logora, sve to sam proživio, točno znam kako je tim ljudima momentalno gore i bude se emocije, vrlo mi je teško, ali spreman sam pomoći, baš zato sam spreman uskočiti koliko mogu i odraditi za njih koliko mogu. Pozvao je Martinčević sve ljude da u ovoj situaciji pomognu koliko god mogu, podsjetivši da ima raznih institucija koje pomažu, te potaknuo sve da se o tome informiraju te u skladu sa svojim mogućnostima pomažu, jer kako kaže, svaka i najmanja sitnica jako puno znači i dobro dođe. Podsjećamo, Caritas Varaždinske biskupije donacije za sada prikuplja u Caritasovom centru na Varaždinskoj Banfici na adresi Bombelesova cesta 15, svakim radnim danom u vremenu od 7 do 12 sati. Više informacija o tome, kao i popis potrebnih artikala koji se mogu donirati, možete pronaći na web portalu Varaždinske biskupije –